Ponovo se vraćamo na vest o napadu na brooklinskoj metro stanici u Njujorku, prilikom kojeg je upucano i ranjeno više ljudi. Idemo uživo do Vašingtona i našeg Ivice Puljića. Ivice, koje su posljednje informacije o ovom napadu u Njujorku? Pa za sada se zna da je petoro ljudi pogođeno iz vatrenog oružja, da ima 13 ozlijeđenih, da je navodno došlo do eksplozije, iako se sada tvrdi od strane policije da nema aktivne eksplozivne naprave, no nekoliko je nedetoniranih eksplozivnih naprava pronađeno. Dakle, ovo je jedan vrlo ozbiljna napad, jedna vrlo ozbiljna situacija. Za sada se zna, treba uvijek kazati da je istina ovim trenucima najveća žrtva i da će mnogo toga biti promijenjeno, ali kažem, za sada se zna da je jedan osumnjičeni bio s maskom i da je imao zaštitnu odjeću zaposlenika na Subway u podzemnoj željeznici u Njujorku. Nema uhapšenih, još uvijek se traga za njima i to je jedna ogromna potjera. Ja ne znam koliko više tu ima raznih policijskih snaga, FBI-a, vatrogasaca, medicinskih vozila. Nevjerojatna količina je ljudi koji su došli odgovoriti na ovaj napad. Je li to terorizam? To je sada vodeće pitanje ili nije. Ako jeste terorizam, je li domaći terorizam koji je u porastu u posljednjih nekoliko godina, osobito kako je u Bijeloj kući bio predsjednik Trump. Dakle, mnogo pitanja, malo odgovora. Treba reći da je mnogo masovnih pucnjava bilo u Sjedinjenim Američkim Državama u posljednje vrijeme, ali se tu uglavnom radilo o nekim obračunima ili u nekim pucnjavama koje nisu unaprijed bile planirane, no ovo izgleda vrlo ozbiljna situacija. New York je posebno osjetljiv na neku vrstu terorizma i ovakvih napada zbog toga što mnogo ljudi tu živi. Inače, ovo se sve dogodilo u podzemnoj željeznici u Subwayu u vrijeme kada su ljudi išli na posao, dakle u vrijeme prometne špice, kada je na desetke tisuća ljudi bilo u vozilima javnog prijevoza i naravno u Subwayu. Ovo se dogodilo u Brooklynu između 4. avenije i 36. ulice. Ima tamo jedna stanica te podzemne željeznice. Ne znam sam jer se to dogodilo baš na stanici ili negdje između dvije stanice podzemne željeznice. Dakle, ne znamo mnogo, ali znamo da je pola New Yorka na ulicama, da su svi tamo koji tragaju za osumnjičenim ili za jednim od njih. U svakom slučaju vrlo ozbiljna situacija, naravno. Uvijek se svi posjećamo i sjećamo onoga što se dogodilo 2001. godine i najveći teroristički napad na tlu Sjedinjenih Američkih Država. Puno vam hvala, Ivice, na ovim informacijama. Mi ćemo svakako i dalje pratiti razvoj u Njujorku. Hvala još jednom. Hvala vam.